Šamanizam, stari mističan kakav jest, može se prilagoditi kako bi ga zapadnjaci mogli vježbati u svakodnevnom životu i tako započeti život utemeljen na mudrostima predaka. O tome piše Tony Samara u knjizi Mudrost šamana. Jer naši su preci shvaćali da se sloboda temelji na uklapanju u svemir gdje je sve jedno i gdje jedno izražava sve. Brzim razvojem svijeta prema egu usmjerenom na ispunjenje vlastitih želja nestaje osjećaj ravnoteže. No veza s dubokom ravnotežom prirode može biti temelj života i svakodnevnih aktivnosti. U budućnosti ta ravnoteža može naći put do filozofije, politike, ekonomije i općenito promišljanja zapadnih društava, jer šamanizam tvrdi da je sloboda dar prirode i svemira ljudskom rodu. Isto tvrdi i autor knjige Mudrost šamana, Tony Samara. Večeras je ovdje, na rubu znanosti. S nama je večeras Tony Samara, autor knjige Mudrost šamana. Ispričajte nam ponešto o vašem životu, kako je išao vaš put koji vas je doveo do šamanizma. Yes, basically to make it short, my life started. Ukratko, ovaj moj život počeo je nekim iskustvima koje sam doživio kad su mi bile 3-4 godine i kad sam postao svjestan toga da neke stvari vidim drukčije nego ostala djeca. To see things in a different way than normal children. So basically I was more telepathic. Imao sam sposobnost telepatije i više osjetljivosti za ono što me okružuje nego što je to uobičajeno. To mi je promijenilo život i navelo me da istražujem ono što me zanima. Šamanizam sam proučavao na razne načine. Odlazio sam u područje Amazone i u Ande da bih vidio kako ljudi žive i što rade. I na taj način ušao sam u svijet šamanizma. Prošli ste šamane raznih kultura. Koje sve? Yes, I went to the Amazon forest. Basically I was studying marine. U vrijeme kad sam prvi put otišao na Amazonu, studirao sam oceanografsku biologiju. I u amazonske prašume otišao sam jer je tada moje glavno polje interesa bilo zaštita prirode. Save the rainforest. And by doing povod je bio očuvanje amazonske prašume. No, pritom sam došao u dodir s ljudima koji žive u porječju Amazone i upoznao se s njihovom kulturom. Kroz to sam se prvi put susreo i sa šamanizmom. Premda to nije bila moja početna namjera, taj je susret promijenio moj život i nastavio sam se baviti šamanizmom. Nakon Amazone otišao sam u Ande, planinski lanac u Južnoj Americi, gdje sam proučavao kulturu i način života u Andama, gdje se živi na način posve drukčiji od onog na koji smo navikli na zapadu. Oni žive u skladu s prirodom i okolišem. Za mene to bilo iskustvo koje mi je otvorilo oči. Ispoznao sam stvari koje nije moguće shvatiti i znati ako niste duboko uronili u kulturu naroda koji živi posve drukčije od nas na zapadu. S kom ste još šamanističkim kulturama imali kontakt diljem svijeta? Yes, I've been in contact, I've traveled a lot. Puno sam putovao. Bio sam u kontaktu s havajskim šamanima i upoznao kulturu Havaja, s tahićanskim šamanima, novozelandskim šamanima, aboriđinskim šamanima. Surađivao sam s pripadnicima mnogih domorodačkih kultura širom svijeta. To mi je pomoglo da spoznam da središte mojeg interesa ne bi trebala biti šamanistička kultura, nego značenje šamanizma i mogućnost da se šamanističko znanje primijeni i na svijet zapada. Bilo mi je lijepo upoznavati razne kulture i mnogo sam od njih naučio. Ali ono dragocjeno što sam dobio upoznavajući sve te kulture jest ono što mislim da je bit šamanizma. A to je u svakoj kulturi isto.
ljubav i poštovanje prema prirodi. Spoznaja da možemo komunicirati s prirodnim silama na način koji za većinu ljudskih bića nije uobičajen. Mislim da je šamanizam upravo po tome poseban, jer omogućuje da i u ovom današnjem svijetu uđemo u tajne prirode i svemira i da to znanje koristimo na razne načine. U domorodačkim kulturama, naravno, to znanje i mudrost nužno je za opstanak u prašumi Amazone ili u australskoj pustinji. A za mene, koji sam pripadnik zapadnjačke kulture, to je znanje korisno ako se može primijeniti i ovdje, na ovdašnji način života. To je po meni pomoć u pravom smislu, a ne odlazak u daleke kulture i želja da se vratimo u njihov način života. For me, I feel that the native people and the shamanic culture gives us the opportunity to. Domorodačke kulture i šamanizam prilika su da steknemo znanje koje nam može pomoći da živimo skladnije i uravnoteženije nego što je uobičajeno ovdje u zapadnom svijetu. Razni narodi posjeduju razna znanja. No najvažnija je svima zajednička sposobnost komuniciranja s prirodnim silama. Ta nam znanja omogućuju da budemo boljeg zdravlja, cjelovitiji i emotivno uravnoteženi. Praktičnu primjenu nalaze u spravljanju raznih lijekova i ljekovitih napitaka, ali isto tako i u odnosu prema poslu, na primjer. Premda je šamanska kultura nama daleka, ja vjerujem da u šamanizmu, na primjer, poslovni ljudi mogu naučiti posve drukčiji pristup poslu i uspješno primijeniti ta znanja u poslovnom svijetu. U knjizi opisujete vaše prvo snažno iskustvo s Amazone, vezano uz susret s otrovnim pčelama tijekom riječne plovidbe. Vrlo je znakovito. Ispričajte nam to slikovito i poučno iskustvo. Yes. Basically, I had no interest in shamanism, so I didn't go to. Tad se još nisam zanimao za šamanizam i u Južnu Ameriku nisam putovao radi toga da bih spoznao njegovu bit i značenje. Prije mojeg prvog putovanja u amazonsku prašumu nisam uopće čitao o šamanizmu. Moj prvi susret sa šamanizmom bio je jedan vrlo dojmljiv doživljaj na putovanju. Putovali smo kanuom, jer je šire područje Amazone ispresjecano vodenim tokovima. Danima smo se vozili kanuom prema selu koje je bilo odredište mojeg putovanja. Putovanje je bilo vrlo zamorno, jer primitivni narodi ne putuju luksuznim prijevoznim sredstvima, nego vrlo skromnima. Nakon puno dana na kiši i vrućini, kad smo već stigli vrlo blizu sela u koje sam krenuo, na mjestu gdje rijeka postaje znatno uža, a šuma gušća, jedan od ljudi koji su sjedili na pramcu kanua pomaknuo je granu stabla koja nam je stajala na putu. Pomaknuvši granu, pomaknuo je i pčelinju košnicu i pčele su postale agresivne. U Amazoni ništa ne voli da ga se uznemirava. Pčele su sada bile duboko uznemirene i počele su raditi ono što pčele već rade. Čovjek koji je pomaknuo granu zadobio je mnogo uboda. Ja sam u kanuu sjedio traga, što je bila sreća. Jest da je to sebično, ali bilo mi je jako drago što ne sjedim naprijed i što nisam doživio tu bol. Moja prva reakcija na tu situaciju bio je šok, a zatim i strah i zbunjenost. Nisam znao što da radim u situaciji koja me iznenadila. No bilo je vrlo zanimljivo vidjeti reakciju domorodaca. Oni su se odjednom počeli smijati. Prasnuli su u smijeh. Ja sam bio zatečen i zbunjen.
Nisam shvaćao što se događa. Čak sam pomislio da mi je ovdje u Amazoni vrućina udarila u glavu i da mi se pričinje. No, shvatio sam da se oni zaista smiju. Ja nikako nisam mogao shvatiti što je u toj situaciji smiješno. Ta je situacija bila moj prvi susret s kulturom posve drukčijom od naše, s načinom života i načinom percepcije koji se potpuno razlikuje od našega. Ta me situacija jako zaintrigirala. Kad smo stigli u selo, pitao sam ljude na način koji mi je bio dostupan što se dogodilo i zašto su se smijali dok netko trpi takvu strahovitu bol. Odgovor je glasio da su svi reagirali onako kako sam ja reagirao, zbog onoga što je u tom trenutku bilo u mojoj glavi i tijelu, dakle strah i smetenost. Ta osoba više ne bi bila živa. Što su oni učinili? Oni su se oslonili na prirodne sile, imajući povjerenja u taj doživljaj, imajući povjerenja u to da će priroda ispraviti svaku situaciju, pa i ovo iskustvo koje su doživjeli. Time što nisu osjećali strah i smetenost koje sam ja osjećao, oni su toj osobi pomogli da izađe iz te situacije. Jer da smo svi reagirali strahom, naša bi reakcija u tom čovjeku možda izazvala šok i on možda ne bi ostao živ. Za mene je to bio primjer ogromnog praktičnog znanja domorodaca. Premda ih zovemo primitivnim društvima, mislim da su njihove reakcije u mnogim situacijama mnogo naprednije nego što su, na primjer, moje. Tako sam se, premda sam na Amazonu došao raditi na zaštiti prirode, zainteresirao za naroda koji ondje živi i poželio znati više o njihovoj kulturi. To je bio početak moje šamanske inicijacije, premda tada nisam ni znao da se to događa. Tek nakon nekog vremena shvatio sam da me svi ti napici koje sam pio radi pročišćenja tijela i svi obredi u kojima sam sudjelovao pripremaju za nešto mnogo veće od onoga radi čega sam došao u prašume Amazone. Bio sam mlad i pomalo naivan. Sve to bilo mi je novo, ali uživao sam u druženju s tim ljudima i u brizi koju su posvetili tom mojem doživljaju. Već ste nekoliko puta upotrijebili izraz primitivno društvo, zato jer ga tako koristimo na zapadu. Što mislite o pojmu primitivno društvo? U smislu kako ga rabimo na zapadu. I don't feel the word is justified because perhaps the word primitive. Mislim da taj izraz nije opravdan, osim ako riječ primitivan shvatimo kao antropološki termin koji opisuje način života određenog društva. Po mojem mišljenju, primitivni narodi žive u svijetu koji je mnogo skladniji od našeg svijeta. Ako kažemo da su primitivni, to bi značilo da trebaju učiti od nas, a ja mislim da mi možemo mnogo više naučiti od domorodačkih društava. Njihova ponašanja, njihova načina odgoja djece, vjere u prirodu, uzajamne ljubavi, sposobnosti da žive u skladu s prirodom, životom koji nije lagan, jer primitivno društvo je društvo u kojem se ljudi bore za opstanak, za razliku od našeg modernog svijeta koji nudi luksuz i udobnost. Takav način života u takvu okolišu zahtjeva mnogo više energije. Zato mislim da riječ primitivan nije dobar opis njihova društva, jer smatram ih vrlo naprednim. Oni jesu primitivni u tom smislu da nemaju automobile ni televizore, ni mnoge druge stvari koje imamo mi na zapadu, ali mnogo su napredniji od nas u drugom smislu. U evoluciji su odmakli mnogo dalje od nas, jer su usredotočeni na posve druge vrijednosti, za razliku od nas koji smo uglavnom usredotočeni na materialističke vrijednosti. Materializam je zapadu donio mnogo dobroga, ali energiju koja je u njega utrošena mogli smo uložiti u druge sfere života, kao što su odnos prema drugim ljudima, odnos prema našoj djeci, prema prirodi, odnos prema društvenoj zajednici. U dijelu Južne Amerike gdje ste se prvo našli, u području Amazone, šamana se naziva ayahuasquero. Zbog specifičnog napitka koji konzumiraju,
koji se radi od biljke ajahuaske i još nekih sastojaka. Opišite nam vaše iskustvo sa tom neobičnom biljkom ajahuaskom koja skoro nikog nije ostavila ravnodušnim. Yes. Well, the native people use a lot of strange plants. Domorodci koriste mnoge neobične biljke. Prije ajahuaske uzimao sam i druge biljke u obliku napitaka koji služe čišćenju tijela. Domorodci su mi kasnije rekli, ti možda misliš da si ovamo došao da bi spašavao drveće ili da bi vidio prašu, ali ti si došao zato što smo mi željeli da dođeš, da bi naučio nešto o našoj kulturi i običajima i nešto od toga ponio sa sobom na zapad. Napitak od biljke ajahuaska koji spominjete koristi se već 5-6 tisuća godina, kažu antropolozi, kao jedna od metoda inicijacije. Napitak omogućuje dublji uvid od onog koji nam je inače dostupan umom. Ajahuaska je vrlo moćna biljka koja nam pomaže da pristupimo zbilji koja nam je u običnom svakodnevnom životu nedostupna. Po mom iskustvu, ta nas biljka uvodi u stanje koje mogu usporediti sa stanjem u trenutku kad padamo u san, a još nismo čvrsto zaspali. To je stanje između dva svijeta, onog fizičkog i običnog i nevidljivog svijeta, koji se od njega toliko razlikuje da s njim ne možemo izravno komunicirati. Ajahuaska je most između ta dva svijeta. Za mene je to bilo nevjerojatno iskustvo. Bio sam naivan i nisam znao što radim. Ja sam samo pio taj napitak, neopisivo odvratna okusa i pritom puno povraćao. Povraćanje je nužno jer se na taj način iz organizma fizički izbacuje sve ono što može biti prepreka putovanju u taj dublji, nevidljivi svijet. To nije bilo ugodno iskustvo i ne bih ga preporučio svakome. Ja sam to radio mjesecima. Svakog sam dana pio ajahuasku i napitke od drugih biljaka za čišćenje i hranio se na poseban način koji je dio tog obreda. To je bio početak moje inicijacije. Polako sam shvatio da sam ušao u drugi svijet, svijet mudrosti o kojoj govorim u svojoj knjizi, a to su znanja o snovima, o biljkama, o silama koje kao odrasle osobe više ne poznajemo, a vjerujem da se svi rađamo s osjećajem za njih, ali ih odrastanjem zaboravljamo. I ja sam bio zaboravljen i ovo je bio most kojim sam krenuo u drugi svijet, a nakon toga više nije bilo povratka. U šamanizmu smatraju da je najvažnije iskustvo, pa poslušamo i pogledamo kakva su iskustva moguća na šamanskim putevima i kako je uopće izgledao put Tonija Samare. Giuliano Marinković. U svakome od nas nalazi se svjesna budnost. Ona je upisana u vlakna našeg postojanja. Božanska ekstaza je cjelokupnost ove čudesne kreacije. Doživljena je u srcima ljudi. To su riječi Tonija Samare, duhovnog majstora i učitelja. Njegova učenja ujedinjuju filozofiju, šamanizam, zen budizam, ekologiju i vegetarijanstvo. Polaznici Tonijevih radionica doživljavaju duboku duhovnu preobrazbu. Prisutno je iskustvo širenja svijesti. Primjena zaboravljenih znanja drevnih naroda utječe na zdravlje i sreću. Polaznici otkrivaju unutarnju mudrost. Toni Samara potiče tražioce da osvijeste osobna iskustva koja mogu dovesti do intimnog kontakta sa skrivenim potencijalima. Toni Samara je vrlo rano krenuo na duhovni put, tako da je već u svojoj 14. godini susreo se sa prvim zen učiteljem svojim. Nekoliko godina proveo u zen budističkom samostanu u Kaliforniji, koji na zapadu glasi za najstroži. Spavao je dnevno samo 3 sata, a meditirao je svo ostalo vrijeme. Takav je naime bio režim života u samostanu. Ostao je tamo sve dok mu se um nije potpuno umirio. Veliki niz godina proveo je sa Indijancima u Amazoniji i u Andama i tamo je živio i učio sa šamanima koji su ga ujedno i inicirali u načine svetog iscjeljivanja tog drevnog naroda.
Kao dijete živio je u Egiptu, Cornwallu, a također i u Australiji i Novom Zelandu. Svuda se duboko povezivao sa domorodačkim stanovništvom. Iz Južne Amerike odlazi jednostavno zato što je želio podučavati i podijeliti sa ostalim svijetom tu veliku i duboku mudrost. Sve ono što je spoznao nesebično širi dalje. On smatra da je otvaranje srca prema životnoj sreći prirodno stanje koje može svatko doživjeti. Tada se stapaju radost i mudrost. Duša dopire do univerzalnog mira. Toni poučava na duhovit, ponizan i strpljiv način. Polaznici osjećaju povjerenje. Raste unutarnja snaga i hrabrost. Put prema cjelovitosti vodi prema istinskoj slobodi. Tonija Samaru posjećuju ljudi iz svih društvenih slojeva iz cijeloga svijeta. To su ljudi koji ili traže duhovno vodstvo ili pak s druge strane žele jednostavno biti u njegovoj blizini. Jer Toni Samara na neki način je ogledalo svega što je moguće. On nas podsjeća na beskonačni potencijal koji čovjek nosi u sebi. Toni Samara zainteresiran je za praktičan unutarnji rad. On poučava osobnim primjerom i uputama kako bi se polaznik prepustio ostvarenju blaženstva i oslobađanju duše. Dio njegovih učenja razmatra fizičko tijelo kao hram duha. Tijelo se treba očistiti i dezinficirati. Dugogodišnja navika nezdrave prehrane umanjuje izražavanje životne sreće. Hrana je temeljni pogon našeg fizičkog zdravlja. Ona je fizička tvar koja njeguje tijelo. Istodobno sadržava duhovnu i emotivnu energiju. Polaznici postaju svjesni čime grade svoj hram. Toni potiče uravnoteženu vegetarijansku prehranu. Dobrobiti prirode povezuju nas sa skladom planeta. Život postaje ugodniji kada uzimamo hranu koja pruža optimalnu energetsku snagu. Pravilnom prehranom dolazimo do fizičke, mentalne i emotivne ravnoteže. Toni preporučuje uzimanje svježeg voća i povrća, žitarica i graha, algi i kultivirane hrane poput kiselog zelja i kefira. Poželjno je ukloniti meso iz prehrane. Napitke s kofeinom treba zamijeniti biljnim čajevima i vodom. Preporučuje se ovčje i kozje mlijeko. Šećer treba zamijeniti medom. Optimalnom prehranom, vitalnost i entuzijazam postaće naše prirodno stanje. Toni Samara, iako ima britansko državljanstvo, potječe iz obitelji vrlo različitih društvenih sredina. Njegova majka je Norvežanka, a korijeni obitelji potječu, sežu sve do Sibira, gdje, što govori i njegovo samo ime, prezime, odnosno prezime Samara. Tonija Samaru sam upoznala 2002. godine kada je po prvi puta posjetio Hrvatsku i održao svoj seminar na otoku Ižu. Od tada pa do danas mogu reći da vrlo često posjećujem njegove seminare koje održava u raznim zemljama. Moje osobno iskustvo u dugogodišnjem radu sa Tonijem Samarom, kao i želja da što veći broj stanovnika, odnosno veći broj ljudi u Hrvatskoj se upoznaju sa njegovim radom, potakla me da dadem svoj doprinos njegovom projektu i da prevedem njegovu knjigu Mudrost šamana. U njoj se zapravo govori o velikoj mudrosti koja još do sada nije javno bila otkrivena, a koju prakticira grupa naroda s povješću starijom od 5000 godina. Knjiga na praktičan i jednostavan način predstavlja univerzalno šamansko znanje do kojeg je Toni došao putem inicijacije. Korisne mudrosti drevnih naroda primjenjuju se fizičkim vježbama i vježbama disanja. Tehnike tumačenja snova podižu samopouzdanje. Njegovi seminari su uobičajeno jedna prekrasna kombinacija meditacija, laganih vježbi, kao i razgovora u kojima nas upućuje u sve dubine života koje nas dovode u veću ravnotežu sa nama samima i prinose nam više radosti i veselja u naše živote. Evo nas opet nakon Ayahuasquerosa, gdje ste se uputili? Gdje vas je vaš šamanski put odveo, u koje dijelove Južne Amerike, jer o tome riječi? So the question is about what happened after being in the Amazon forest.
Pitate me o tome što se dogodilo nakon mojeg boravka u prašumi Amazone. Amazonska je prašuma prelijepo mjesto i puno sam vremena proveo ondje, ali isto tako su me privlačile i planine u čijem sam podnožju dotad boravio. Krenuo sam u planine. Osjećajući kroz kontakte s drugim šamanima koje sam tada upoznao, a koju ne bih mogao opisati riječima jer je izvan čulne naravi, osjećajući da ću upravo u Andama završiti putovanje koje sam započeo u prašumama Amazona. Ande su predivne planine, mistične i tako lijepe. Ljudi koji ondje žive plemeniti su i puni znanja, koje se razlikuju od znanja koja posjeduju stanovnici amazonskog područja, koje španjolski osvajači nisu ni zamijetili. Počeo sam upoznavati andsku kulturu, posebno kulturu Huachuma. To je tajna kultura, skrivena zbog toga što su se kroz prošlost progonili ljudi koji su ta svoja znanja javno govorili. Bio sam na čudesnim mjestima na koje još nijedan turist nije kročio. Ta je kultura ovdje sačuvana i za tamošnje ljude to živa kultura. Radio sam sa šamanima Huachuma, učeći što i kako rade. Posebno su me zanimali ljekoviti biljni napici, jer oni vrlo uspješno liječe inače neizlječive bolesti. Južnoamerikanci koji boluju od raka, side i drugih teških bolesti odlazili su u planine po lijek i savjet kako da ozdrave. Tako je počeo moj rad sa šamanima Huachuma. Jedno mi otkriće je bilo posebno zanimljivo. Njihova povijest sačuvana u kamenu, u hramovima i drugim ostacima njihova drevnog graditeljskog umijeća, sačuvanim visoko na planini, odmah mi je bila poznata. Ja sam odrastao u Egiptu i iznenadio sam se velikoj sličnosti s egipatskom gradnjom. Bio je to vrlo neobičan osjećaj, kao da sam se odjednom našao pred nekim egipatskim hramovima koje sam vidio kao dijete. Kad sam o tome razgovarao s njima, bili su fascinirani tom vezom. Pričali su mi o čuvenom norveškom pomorcu Toru Heyerdahlu, koji je umro prije nekoliko godina. On je plovio od Egipta na afričkom kontinentu do južnoameričkog kontinenta na splavi sagrađenoj samo od materijala dostupnog u davnini. Kao znanstvenik i akademik dokazivao je svoju tezu da su ljudi u davnini putovali mnogo više i dalje nego što danas smatramo. Putovali su gotovo jednako koliko mi putujemo danas. Upoznavali različite kulture i učili od drugih kultura. On je smatrao, kao što i ja vjerujem, da su stari Egipćani iz faraonske kulture, predosjetivši da će Egipat doživjeti promjenu, putovali u daleke zemlje poput Južne Amerike. Šamani Huachuma tako su preuzeli mnoga znanja iz egipatske faraonske kulture i mislim da su neki njihovi sustavi iscjeljenja i ezoterijski sustavi, koji se i danas koriste, replika egipatskog sustava znanja. Taj sustav je naravno s vremenom doživio promjene, jer ljudi danas žive drukčije. Kroz nekoliko tisuća godina sve se mijenja, ali ima i jako mnogo sličnosti.
Jedna od fascinantnih sličnosti su hramovi. Kameni blokovi od kojih su građeni hramovi bili su takvi dimenzija i težine da ja ne mogu naći logično objašnjenje kako su ih donosili s velikih udaljenosti za gradnju hramova. Jer to su, kako bi rekli antropolozi, bila primitivna društva koja nisu poznavala kotač ni metal. Kako su ih onda prenosili? To me intrigiralo i poslušao sam savjet tamošnjih ljudi. Oni kažu da ćeš to jedino naučiti ako odeš u hram i prespavaš u hramu mnogo noći. U DNK kamena, tako možemo reći, zapisana je tajna mudrost koja se čovjeku u unutrašnjosti hrama otkriva u snu. Tako sam počeo učiti o snovima i simbolici snova, shvativši da su mi time, svojim riječima, rekli da temeljni simboli nikad ne nestaju. I kad jedna kultura nestane, njezina znanja ostaju sačuvana u slikama koje svi mi dobivamo kao nasljeđe čovječanstva, kao i sposobnost da ih prepoznajemo. Ondje sam vidio i prepoznao nevjerojatne stvari i mislim da sam mnogo više naučio o Egiptu svojih djetinjstva nego čitajući povijesne knjige. Na neki način imao sam osjećaj da sam se vratio kući. Nisam se osjećao kao turist u obilasku kakvog egzotičnog kraja, nego sam se među tim ljudima osjećao kao kod kuće. I oni su se tako osjećali sa mnom i zbog toga su mi otkrili mnogo više tajnih znanja nego što je obično dopušteno otkriti nekome tko ne pripada njihovoj kulturi. Praktični dijelovi vaših radionica, vaših knjiga potiču iz upravo tog šamanizma Hua Chuma. Što ga čini zapravo toliko posebnim? Zbog čega ste se baš na njega oslonili? What makes it special is that I feel it is much more. Ta vrsta šamanizma, po mom mišljenju, posebna po tome što je najprikladnija za praktičnu pomoć ljudima u zapadnom svijetu. To je razlog zbog kojeg sam napisao knjigu. Želio sam pokazati da šamanizam možemo primijeniti u svakodnevnom životu. I amazonski šamanizam ima praktičnu primjenu, ali na Amazoni je uvijek najbitniji opstanak, dok se na planini mnogo lakše može preživjeti. Mislim da su njihove metode lakše primjenjive u svakodnevici ljudi koji žive na zapadu. Pritom mislim na tehnike disanja, rad sa snovima, mijenjanje osobnih uvjerenja koje nam postavljaju granice u iskustvu života, promjenu negativnih vjerovanja i slične metode. Sve je to u osnovi Hua Chuma šamanizma, zbog kojeg sam u Andama proveo nekoliko godina, kao i zbog same ljepote planina, koja je tako jednostavna i čista da je iscijelila i moje tijelo i moj um. Ostao sam ondje dok nisam došao do točke u kojoj sam osjetio da sam spreman krenuti na zapad i podijeliti te za zapadnjake čudne običaje, progovoriti o njima jezikom koji će zapadnjacima biti razumljiv i manje čudan. I to je postao moj život. Objedinio sam ta dva svijeta, jer sam kao čovjek sa zapada u tim znanjima iz drugog svijeta govorio jezikom koji razumiju i antropolozi i drugi ljudi. Što su to Ikaro pjesme i koja im je svrha? Ikaro songs are basically ancient sounds that are used. Ikaro pjesme su drevni zvukovi koji pomiču strukture. Ovo je prilično ezoterično, ali objasnit ću. Ti zvukovi pomiču fizičku materiju. Objasnili su mi da su njihovi preci velike kamene blokove od kojih su građeni hramovi pomicali raznim tehnikama. A jedna od tehnika bio je zvuk. Zvuk ima strahovitu snagu koju mi ne poznajemo, jer koristimo samo govor, a to je samo jedna vrsta zvuka. Ikaro pjesme sadrže zvukove koji dolaze iz dubine našeg tijela. Izvodeći taj zvuk, ulazimo u fizičku dimenziju, u molekularnu strukturu fizičke dimenzije, na koju možemo djelovati, kao i ona na nas. Zvukovi su se inače koristili da bi se izmijenila fizička struktura bolesti.
Na primjer, ako je netko slomio nogu, lom je mogao zacijeliti uz pomoć zvukova. Ne samo lom u fizičkoj strukturi noge, nego i okolno tkivo. To je samo jedan primjer praktične primjene zvuka kod šamana. No zvuk se koristio i ezoterično, utjecanjem na osobna uvjerenja, ego, osobni odnos prema svijetu. Može se koristiti na mnogo načina. Mislim da su Ikaro pjesme nešto posve prirodno. Majka koristi Ikaro pjevajući uspavanku svojem djetetu, pjevuši umirujuće zvukove, koji su početak Ikara. Nije riječ samo u pjesmici. Majka zvukom u djetetu stvara promjenu, mijenjajući uznemirenost i nesretnost u mirno i sretno stanje djeteta. Koji je značaj snova u šamanskim kulturama? Već ste ih više puta spomenuli. Zbog čega su snovi toliko bitni? Yes. Dreams, I believe, are important for everybody because mislim da su snovi svima bitni, jer kroz njih otkrivamo drugi prostor u kojem djeluje šamanizam. Taj drugi, nevidljivi svijet. Snovi nam dolaze iz tog drugog svijeta. Snovi su simboli, arhetipski simboli koji nam pokazuju kako da promijenimo svoj život na bolje. No često ne slušamo vlastite snove ili ih odbacujemo, s riječima to je samo san. Ali tek kad naučimo jezik snova i njihovo značenje, snovi postaju vrlo moćno sredstvo promjene svega. Od najjednostavnijih stvari, kao što su odnos s partnerom, možda ste sanjali nešto što vam pokazuje kako da promijenite odnos prema partneru, do čega biste da ste išli drugim putem, eventualno došli tek nakon duboke analize. Snovi komuniciraju izravno na točki koja je duboko u našoj nutrini. Ja vjerujem da bez snova ne možemo živjeti. Bilo je i pokusa koji su pokazali da osobe kojima je onemogućeno sanjati postaju nezdrave, duboko uznemirene osobe. Stoga mislim da našoj uznemirenoj zapadnjačkoj kulturi, koja neprekidno doživljava burne promjene i u kojoj postoji mnogo nesklada u intimnim, poslovnim i međuljudskim odnosima, možemo pomoći pomoću snova, jer kroz snove dodirujemo točku sklada koja postoji duboko u svima nama. Šamani Hoćuma puno vjere polažu u snagu i moć namjere. Što uistinu jest namjera o kojoj oni pričaju? Postavljate duboka pitanja. Pokušat ću kratko odgovoriti. Namjera je slika koju stvaramo postavljajući se prema određenoj situaciji. Naprimjer, ako nam je namjera, recimo, poslovati na određeni način, da pokušam uzeti praktičan primjer iz svakodnevice života na zapadu. Ako nam je namjera vezana za posao, za većinu ljudi to znači da hoće zaraditi novac ili uspjeti u nečemu. To je volja, a volja nije namjera. Namjera je spoznati kako stvoriti situaciju koja će biti zaista dobra za vas. Uspjeh je dio te situacije, jednako kao i zarađivanje novca. Ali poslu treba pristupiti na način koji obično nije dio te situacije. Tako postupaju Japanci. Oni su stvorili poslovnu kulturu u kojoj je interakcija, komunikacija između ljudi primarna. I namjera se na to oslanja. Dakle, pitanje nije što ja hoću ili što ja mislim da hoću, nego što ja zaista želim. Namjera dolazi iz srca, a volja iz ega, iz uma. A ljudi su u interakciji s drugim ljudima skloni zaboraviti na to što im govori srce, sužujući tako mogućnost iskustva života i doživljavajući život na preplitak način. Bio je odličan kratki odgovor na vrlo duboko pitanje. Puno vam hvala. Hvala Toniju, autoru knjige Mudrost šamana. Hvala i vama, želim vam da vam staro opet postane novo, da nađemo opet te davno izgubljene ceste do prirodne ravnoteže
i slobode koju ona nosi do sljedeće prilike dođenja.